Tamara Mikulić, jedna od osnivača socijalne samoposluge u Vukovaru. I neki dan smo imali, točnije jučer 4.4. i bilo točno 4 godine kako smo odlučili pokrenuti jednu priču. Znači da postoje ovdje pored nas ljudi kojima je pomoć potrebna i da je pokušava pomoć na bilo koji način. Kako god znamo i umijemo. Danas kroz našu samoposlugu prolazi 600 obitelji sa područja grada Vukovara. Donacije uglavnom dobivamo od građana, od udruga, od škola koje se sami organiziraju, koji sami prikupljaju za nas, i onda kad dođu u posjet Vukovaru, nama to ostave i donesu. God dugo radimo, ali stvarno nemoguće je riječima opisati taj osjećaj zahvalnosti kad vam netko pokuca na vrata, kad vam donese donaciju i onaj osjećaj radosti kad vi date nekome namirnice, kad imate šta dati. I poruka svima nama i vama, ne bacajte, donirajte. Jeste upoznati s doniranjem u gradu Vukovaru? Jel znate gdje se može to? Znam gdje se može u gradu. Ima Crveni križ, Caritas i ima ova kuća Duga, isto kao gdje se može odnijeti hrana i odjeća. I, jel vi također donirate? Doniram također, da doniram. Eto, hvala vam puno. Jeste upoznati s doniranjem? Jesam. Donirate li vi svog kućanstva? Da, doniram. Doniram i stare stvari, doniram i novac. I vrijeme. Znači, volontiram nekad u nekim aktivnostima, dajem novac za neke stvari preko raznih aplikacija i mislim stvari koje više ne koristim doniram drugim ljudima. I spomenuli ste da radite o nekakvoj tvrtci vezano za to, možete nešto više reći o tome? Radim, znači ja sam iz Beograda i radim u Trag fondaciji. To je jedna domaća fondacija koja se bavi filantropijom i mi između ostalo pozivamo ljudi da doniraju. Hvala vam puno. Halo, stani, što radiš to? Bacam. Zašto bacala na polje? Što ne mogu jesti. Pa, kao prvo zagađaš okoliš ti. Kao drugo, znaš kako ima djeci i općenito ljudi koji nema šta za jesti, a ti to bacaš na polje. Šta se nemaš s tim? Kako šta imaš s tim? U životu, znači, toliko lijepih stvari možeš napraviti drugi ljudi, pogotovo ti ljudi koji nemaju. Imaš toliko udruga u kojima možeš donirati hranu, općenito u Hrvatskoj. A u Vukovaru imaš jednu udrugu gdje možeš to napraviti i svaku časa višak hrane ili bilo što drugo odjeće možeš donirati, a ti baciš okolo na polj. Kak ti nije sramota? Aj molim te, pokupi to i baci to u kartu. A ostatak, znači pojedi to ili daj nekom psu ili nešto da pojede. Znači, kak ti nije sramota? Hvala. Ništa. Ste nešto naučili kroz ovaj kratki film i ono najvažnije, ne bacajte, donirajte!